Vizija svete Brigite vidjela je što se točno događa. Evo kako izgleda Boži sud i zašto je važno da zazivate Majku Božju. Ako niste, zazivajte Majku Božju i svog anđela čuvara. Boži sud nije ljudski sud. Riječ je o savršenoj pravednosti, koja je nama ljudima često nedokučiva s obzirom na to da sve gledamo iz vlastitog kuta. Zaboravljajući pritom da kako smo mi od Boga ljubljeni, tako su i svi drugi stvorovi Boži. Sveta Brigita, mističarka koja je živjela u 14. stoljeću, imala je vizije. Osobito imala vizije čistilišnih muka. Jednom prilikom imala je milost vidjeti Božje suđenje jednog vojnika. Taj čovjek prakticirao mnoge kreposti tokom svog života. Bio je milosrdan, molio je često i sa žarom. I dok se odmarao od poljskih radova, postio je, vršio je pokoru. Ipak nije bio imun na pogreške. Svetica je vidjela upravo tu dušu na sudu. S jedne strane je stao njegov anđeo čuvar, koji je vršio službu odvjetnika, branitelja. A s njegove lijeve strane stajao je demon, tužitelj, tužitelj braće. Kako ga naziva Sveti Ivan u Otkrivenju, tužitelj braće. I taj mu je predbacivao posebno zbog ova tri grijeha, zbog ove tri pogreške. Prvo, da je griješio pogledom, gledajući sa zadovoljstvom golotinju i druge skandalozne stvari. Drugo, da je griješio jezikom, izgovarajući besramne riječi, krivokletstva i proklinjanja. I treće, da se ogriješio svim načinima pohote i krađe. Anđeo čuvar je u njegovu obranu nabrajao kreposna djela koja je tokom života prakticirao. Napose njegovu pobožnost prema blaženoj djevici Mariji, koja mu je na času smrti sprosila milost pokajanja. Čuvši to, vrhovni sudac izreče osudu kojom je oslobodio tu dušu od pakla, presuđujući joj da ostane dugo vremena u čistilištu, te da će muke biti proporcionalne počinjenim grijesima. Tad se ukaza majka Marija, majka milosrđa, i zamoli svoga sina da ublaži te tako teške muke. Stoga se taj jadni vojnik pokazao tokom života njezinim pobožnim sinom, te vjerno postio pred njezine blagdane. Na te molitve svoje majke gospodin ublaži presudu, dodajući pak da su potrebne još mnoge molitve, milostinja, pokora za potpuno oslobođenje te duše. Iz ovog primjera možemo vidjeti koliko smo nesvjesni duhovne stvarnosti. Ispovjedajmo se, molimo se Gospi, budimo milosrdni. Tu vidimo koliko je važna veza sa Gospom, sa našem anđelom čuvaru. Koliko su plodonosne sve one molitve i žrtve i djela dobra koja činimo za života. A često ne uviđamo odmah njihov plod. Tu vidimo i koliko je neizmjerno bitno moliti za duše u čistilištu. Neka vam ovo bude na duhovnu korist i svakako primijenite u svome životu.